Buenas noches. Kako je lijep, kakve ima boje. Kod nas to nema. Prelijep je. Ovo je paunc iz Svetog Nauma. Ovo je izgleda kamp zona i tu najvjerovatnije mogu da se iznajme kamp prikolice u okviru manastira Svetog Nauma. I ovdje nakon manastira nalazi se i plaža Svetog Nauma i pretpostavljam da ovdje ljudi iznajmljuju te kamp kućice kako bi mogli da provedu ovdje malo više vremena, s obzirom da je jako teško doći do manastira Sveti Naum. Mi smo došli brodom. Imali smo jednu plovidbu od sat vremena i bilo je nevjerovatno. Mm.
Hvala za sve, hvala ti za sve da ostaviš i ponesaš posle kući. Ti se napiješ da se vijem. Da. Pica? Kamu? Tylko dla Oksany. Tylko dla Wojskowy. Nie, ja pójdę dalej.